Dragi učenice, danas ćemo se upoznati s antologijskom pjesmom velikog hrvatskog pjesnika Ivana Slamnega, pjesmom Ubili su ga ciglama. Slamnik, pjesnik knjiških pjesama, kako ga često nazivaju, u svojom je lirskom izrazu nerijetko, slučajno ili namjerno, zalazi u sferu takozvane poetske dosjetke, čineći jednostavnu ideju na taj način, idejom dostojnom akademskih krugova. U svojemu pjesništvu poigrava se granicom između smislenog i nesmislenog. Svakodnevno ju unosi u stih, čineći ga pritom apstraktnim i neuhvatljivim prosječnom čitatelju koji od pjesme zahtjeva, očekuje, traži tek smisao ili emocije. Slamnik nudi više. Slamnik nudi igru. Igru riječima, njihovom tvorbom, organizacijom, ljepotom, zvukovnošću, ali i značenjem, što se može smatrati jednim od najznačajnijih obilježja njegove poezije. Poetska dosjetka posjeduje humor, ona igra koja postoji radi sebe same, a ne radi izvan književnog, odnosno zbilje, što na neki način potvrđuje Slamniga, odnosno njegov status ludičkog pjesnika. Poigravanje jezikom i njegovim mogućnostima definira pjesnika kao poetu ludensa, dok se istovremeno zbog intertekstualnosti i inovativnosti izraza pjesnik determinira i kao poeta doktus. Ubili su ga ciglama, antologijska je pjesma Ivana Slamniga, predstavnika ludističke poetike u pjesništu druge moderne u hrvatskoj književnosti, a koja je uvrštena u Zlatnu knjigu hrvatskog pjesništva. Pa poslušajmo ju skupa. Ubili su ga ciglama, crvenim, ciglama pod zidom, žute mu kosti, hlape u iglama, a bio je pitom. I pito, jedan žuti i brkati, jedan crveni, crknuti, jedan zelen i rogat kao jelen u sjeni, ljesnivog, zida ubili su ga, ciglama, crveni, ciglama. Crvenu mrlju su prekrili priglama i svega se izvuko samo repić. Otpuzo pa se uvuko u zid. U zid. Ostavljam vas nakratko da uživate u svom estetskom doživljaju, odnosno da promišljate svoj estetski doživljaju. Naslov pjesme Ubili su ga ciglama
Zvuči kao novinski, senzacionalistički natpis koji upućuje na činubojstvo. Ubili su ga. Sredstvo kojim je ubojstvo počinjeno. Ciglama. Mjesto događaja. Pod zidom. Pod zidom. Pod zidom. Nakon konstatacija o počinjenom zločinu slijedi, uvjetno rečeno, prikaz događaja koji to nije, jer je lišen svakog konkretiziranja slika koje pojašnjavaju događaje u njegovoj uzročno-posljedičnoj dimenziji. Ne znamo čak ni tko je žrtva. Ubili su ga, njega, ga. Žrtva može biti bilo tko. Ne znamo ni tko su počinitelji. Pjesnik ipak otkriva da ih je bilo više. Počinitelji dakle mogu biti također bilo tko. Što iščitavamo? Depersonaliziranje na kojemu pjesnik inzistira svjedoči da identitet nije relevantna kategorija u vremenima kada je ubojstvo dio folklora. Zločinac i žrtva nisu selektirani svojim identitetom, već prizmom kroz koju ih sustav gleda, motri i ulogama koji im je taj isti sustav namijenio. Odbijanjem namijenjene uloge pojedinac se svjesno odlučuje za ulogu žrtve. Možemo li tu govoriti o slobodi izbora? Osim dviju strana, dakle ubijenoga i ubojica, javlja se i treća strana, svjedok događaja. Lidski subjekt koji na cijelu situaciju gleda s distance, neprestrano, kao da se to njega uopće ne tiče i koji također može biti bilo tko. Mnoga su pitanja koja Slavnik otvara. Kako svjedok zločina može biti nepristran? Ne izjednačuje li time žrtvu i krvnika? Je li mogao pomoći žrtvi? Suprotstaviti se zločincima? Zašto nije reagirao? Kakav je on to čovjek? Kakav je njegov moralni habitus? Ili odlučuje šutjeti da i sam ne bi postao žrtvom? Može li nedjelovanje humanizirati svijet? Slavnik ovdje iznosi zastrašujuću spoznaju da u turbulentnim povijesnim vremenima bilo tko, dakle bilo tko može biti i zločinac, i žrtva, i ravnodušni svjedok. Vratimo se stihovima. Lidski subjekt pokriva širi vremenski kontekst. Dakle, bio je svjedok ubojstva. Gledao je dok su ga ubijali ciglama. No, nikako da svjedok napusti mjesto zločina. On nazoči procesu trujenja žrtve na truplo. Citiram, žute mu kosti. Što ga to drži prikovani za mjesto zločina? Možda strah. Je li strah ono što ga paralizira? Ili ravnodušnost? Ili možda egzistencijalna tjeskoba? Ili... On je imao i ima mogućnost izbora, ali ju nije ostvario i ne ostvaruje ju. Zašto? Sloboda nosi odgovornost. Odgovornost nosi posljedice. Je li lidski subjekt pripravan
spreman na posljedice. Pokreće se i pitanje motiva ubojstva. Nije otkriven, što ne znači da ne postoji. Pjesnik motri žrtvu, a bio je pitan i pitan, ali i počinitelje. Ubojstvo, nevinoga. Tko su počinitelji? Egzekutori nevinih ljudi. Znači li to da motiv može biti bilo što? Izraz barbarizma i krvoločnosti i animalnosti i imperativa dominacije u suvremenom svijetu, svijetu urbane džungle. Slavnik otvara problem društveno-povijesno-političkog konteksta, to jest vremena u kojemu je živio i događaja, eventualnih zločina, kojima je svjedočio ili o kojima je slušao. Izdvaja motive crvena cigla, crvena mrlja. Dalje naznačuje i moguće zataškivanje zločina. Crvenu mrlju su prekrili. Dalje, govori o funkcioniranju totalitarnog sustava koji preživljava služeći se autoritarnim i kriminalnim metodama. Usredotočimo se na motiv Gušterova Repića. Repić može biti metafora regeneriranja života. Repić se izvuko. Ta tematska riječ u isto vrijeme postavlja pitanje i daje odgovor. Može li se ubiti ideal? Pitanje, odgovor. Može se eliminirati čovjeka, može se eliminirati ljude, ali ne ideje, uvjerenja, svjetonazore. Dalje, pratimo žrtvenu kalvariju. Nakon što se izvuko, Repić je otpuzo. Dakle, svršeni oblik glagola puzati. Totalitarni sustavi totalno degradiraju, bacaju na koljena, ponižavaju pojedinca. Te dolazimo do treće postaje, polako dolazimo do treće postaje, žrtvina puta, pa pjesnik kaže, pa se uvuku, dakle skrio. Iščitavamo da u turbulentnim vremenima, kada je ugrožena egzistencija, pa i sam život, ljudi, kako bi rekao veliki hrvatski pjesnik Slavko Mihalić, gase svijeću. Povlače se i čekaju novi trenutak za slobodu izražavanje sebe i elementarnih ljudskih prava, a pravo na život je uistinu neupitno. I na koncu završetak pjesme. Otvara li pjesnik vrata nekim boljim vremenima ili se i dalje vidi pod zidom, pod zidom? Ova pjesma je bolno svjedočanstvo i bespoštedna kritika teških i sramotnih vremena u kojima je ljudski život bio bezvrijedan, ali je u svakom slučaju i univerzalna poruka nužnosti prava na život, jednakost i slobodu izbora kao zamušnjake svekolikog civilizacijskog preporoda. Dragi učenici, imate zadatak pomno proučiti stih, ritam i melodiju ove pjesme i povezati ih s poetskom dosjetkom kao jednom od tendencija Slamnigove ludističke poetike. Hvala vam na pozornosti.